Udruga za turizam i ruralni razvoj klub članova Selove četvrt stoljeća aktivno radi na povezivanju, umrežavanju i edukacijama pri kreiranju kvalitetnog turističkog proizvoda. Jedna u biti krasna naša životna poslovna priča. Nas nekoliko je u Hrvatskoj je bilo onako pionira u razvoju ruralnog turizma, u prvim tekstovima, u prvim normama, u prvim probisima i ponosna sam što se ipak sad ta ruralno-turistička priča stvarno u Hrvatskoj razvila i isto sam ponosna što smo mi možda bili jedan mali kotačić koji je pokrenuo neke nove e, aktivnosti. Prije deset godina u druga klub članova selo pokrenula je nagradu Suncokret ruralnog turizma koja se dodjeljuje u osam kategorija. Uvijek nešto novo dodajemo, e, za vrijeme korone smo malo i kategorije promijenili pa onaj dio manifestacija smo prebacili u adrenalinski i adventure turizam. E, Dodali smo jednu novu kategoriju koja se zove kraft turizam. Vidite sve više različiti kraft događanja, bez obzira li se radi o pivima ili o jakim alkoholnim pićima koje se prezentiraju na neki način turistima. Na području Osječko-Baranske županije prijavljeno je 14 kandidata iz područja seljačkih domaćinstava vinskog turizma do očuvanja tradicionalne gastronomije, a u utrci za najbolje i novo obnovljeni dvorac Tikveš. U principu cijela županija i to nam je nekako cilj i da se ravnomjerno rasporede i prijave i na taj način potičemo i druge ljude da se kandidiraju, da unapređuju svoja ugostiteljske objekte i smještajne i u principu ono što nas veseli svake godine poberemo dosta i zlatnih, srebrnih i brončanih suncokreta. Vila Edlu u Aljmašu pravi je sakriveni dragulj kontinentalnog turizma. Na izgled jednostavna kuća nudi gostima privatnost, no i komfor koji zaslužuje pet zvijezdica. I na raspolaganju imaju zatvoreni grijani bazen sa ležaljkama imaju wellness oazu u kojoj se mogu opustiti u infracrvenoj sauni imaju wellness lounge u kojem mogu uživati malo uz šalicu čaja uz uh, ugodnu glazbu uh, imaju na raspolaganju i zatvorenu grill kućicu u kojoj se mogu družiti ako žele. Imaju na raspolaganju roštilj, plinski roštilj. Iako suvremeno vrijeme zahtjeva i suvremenu promociju, u konačnici je najbolja reklama zadovoljan gost. Naša promocija uglavnom se bazira na društvenim mrežama koje su nam se pokazale zaista ono najboljima. Osim društvenih mreža imamo i svoju web stranicu i imamo onu najbolju možnosti reklamu od što kaže usmena predaja. Ovaj, ili preporuke već gostiju koji su bili. Obitelj Zorić dugogodišnje uspješno bavljanje poljoprivredom sada je podigla na višu razinu pokretanjem vlastitog brenda Divanija. Sve rakije napravljene su od 100% domaćeg ekološkog voća. Ovo je obiteljska destilerija Zorić. Proizvodimo šest vrsta rakija. Nakon dugo godina bavljenja voćarstvom odlučili smo se ipak za neku preradu s obzirom da cijene svježeg voća na tržištu nisu konkurentne u Hrvatskoj i destilarija se pokazala zapravo jako dobro rješenje za preradu. Slavonija i Baranja sve češće su odabir turista, a za sada je riječ o vikend aranžmanima. Ono na čemu treba raditi da se poveća broj noćenja, sad je u prosjeku oko 2,5, znači da nije samo vikend na koji način ući u četvrtak, u srijedu, ponedjeljak, utorak. To su neki e, budući razmišljanja o razvoju, međutim svjesni smo da smo vikend destinaciju, od toga ne možemo bježati. Ono što je odlično da se ne samo zima nego ljeto u zadnjih dvije godine povećalo i nema više ono da imamo dva pika u proljeće jesen, sada se to preljeva i na ljeto pa i na zimu. Slavoncima i barancima jednako su važni i domaći i strani gosti. Svjesni smo da velika većina Hrvatske nije još bila nikada u Slavoniji i Baranji. Prvo moramo privući domaće gosta, gosta iz regije, iz okruženja, a ne moram govoriti da stranci ne znaju što je Slavonija. Kada bi stranac koji e, trenutačno ima percepciju za Hrvatsku da je zemlja sunca i mora, saznao šta se ima u unutrašnosti, taj broj bi se sigurno povećao. Koliko su uspjeha imali kandidati ovogodišnjeg naticanja suncokret ruralnog turizma, otkriče se 28. veljače u Opatiji na Međunarodnom kongresu o ruralnom turizmu.